američki predsjednik Donald Trump podupro na sastanku s hrvatskom predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović izgradnju LNG terminala na Krku i pozvao je da pridonese pomirenju na Zapadnom Balkanu. Iz memorijalnog centra Ovčara u Vukovaru započeo šesti ultramaraton Vukovar-Srebrenica. Danas istrčana prva faza rute duge 227 km. Pet ultramaratonaca u Vinkovcima dočekali predstavnici gradske uprave. Što o kvaliteti današnjih uređaja misle građani, većina uređaja programirana je tako da se pokvare čim istekne jamstveni rok. Problem prepoznao i Europski parlament usvojivši izvješće o produljenju trajanja uređaja. Miroslav Gagro napustio dužnost predsjednika uprave Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija, na koje će ga zamijeniti Tomo Bobek. Imenovanje 48-godišnjeg vinkovačkog poduzetnika na sjednici potvrdio klubski nadzorni odbor. Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Sastanak na vrhu zemalja inicijative Triju mora, koju su zajednički pokrenule Hrvatska i Poljska, održava se u Varšavi. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović održala je s američkim predsjednikom Donaldom Trumpom bilateralni susret kojemu su prisustvovala i izaslanstva Hrvatske i SAD-a. Inicijativa Triju mora nije inicijativa protiv njemačkog utjecaja Rusije ili američki trojanski konj u Europi, poruka je iz ureda Hrvatske predsjednice. Uoči sastanka na vrhu inicijative na kojem osim predsjednika Poljske i Hrvatske kao domaćina sudjeluje još 9 predsjednika država, takozvane uspravnice, te američki predsjednik Donald Trump. Više u pregledu Vijesti dan. Inicijativa Triju mora zamišljena je kao neformalna platforma za osiguranje političke potpore i djelovanje na konkretnim projektima, a okuplja 12 zemalja – Hrvatsku, Poljsku, Mađarsku, Češku, Slovačku, Rumunjsku, Bugarsku, Litvu, Latviju, Estoniju, Sloveniju i Austriju. Inicijativu snažno podržavaju Sjedinjene države i Kina. Američki predsjednik Donald Trump podupro je na sastanku s hrvatskom predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović izgradnju LNG terminala na Krku i pozvao je da pridonese se pomirenju na Zapadnom Balkanu, objavila je Bijela kuća. Dvoje čelnika sastalo se na marginama samita inicijative Triju mora u Varšavi, na kojoj je Trump bio gost. Trump je izrazio potporu da se u dogledno vrijeme dovrši terminal za ukapljeni plin na otoku Krku, u vrijeme kada Hrvatska pokušava diversificirati svoj energetski sektor, stoji u priopćenju Bijele kuće. Čestitam vašim državama što su već počele sa ključnim projektima koji će otkloniti prepreke i omogućiti bolji pristup energetskim tržištima i bolju energetsku povezanost. Jedan od tih projekata je i plutajući LNG terminal na hrvatskom otoku Krku, rekao je Trump. Vlada je danas podržala izmjene i dopune Ovršnog zakona koje predlaže MOST uz 13 amandmana kojima Banski dvori žele omogućiti da zakon bude još socijalno osjetljiviji. Na konferenciji za novinare ministar pravosuđa Dražen Bošnjaković pojasnio je što su novosti u odnosu na postojeći zakon. Hrvatska ima 330 tisuća blokiranih građana, a izmjenama zakona, kazao je Bošnjaković, uvode se stvari kojima će se relaksirati postupak ovršenicima, ali se neće narušiti ni prava ovrhovoditelja. Više se neće moći provoditi ovrha na jedinoj nekretnini kada je vrijednost glavnice duga manja od 20 tisuća kuna. Bošnjaković je pojasnio da će se moći provoditi ovrha i na jedinom nekretninom u slučajevima kada se ovršenik izričito odriče te blagodati, odnosno kada izričito kaže da želi ići u taj odnos. Ako netko i ostane bez nekretnine, neće ostati na cesti, kazao je Bošnjaković. Građanima koji dođu u tu situaciju, 18 mjeseci će biti zajamčeno pravo na smještaj, a što će rješavati centri za socijalni rad. Novost je da se u buduće neće moći ovršiti 3/4 prosječne neto plaće ili mirovine u Hrvatskoj, a što je nešto manje od 4000 kuna. Bošnjaković očekuje da će zakon biti sljedeći tjedan izglasan u Saboru, a nakon čega stupa na snagu.
Ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak izjavila je novinarima kako je izuzetno važno da se akcijski plan temelji na strategiji obrazovanja, znanosti i tehnologije, te da bude donesen najkasnije u 9. mjesecu kako bi se mogao pripremiti proračun, te je potvrdila da će sve podzastupljene skupine spomenute u strategiji biti vraćene u akcijski plan. Novinarima koji su inzistirali na tome tko je odgovoran jer se izgubilo dosta vremena i jer će se izgubiti još 2 do 3 mjeseca, Divjak je odgovorila kako misli da nije ona ta koja treba istraživati tko je kriv za izgubljeno vrijeme. Tu sam da pripremim postupke koji će osigurati da se provede cjelovita kurikularna reforma, isto tako da se uvedu programski ugovori u visokom obrazovanju, te kako da potrošimo sredstva koja su na raspolaganju iz europskih fondova i za znanost i za obrazovanje. To je moja zadaća, poručila je ministrica znanosti i obrazovanja. Imajući u vidu da je žetva pšenice u tijeku i da je potrebno žurno reagirati na zahtjeve tržišta, Ministarstvo poljoprivrede pripremilo je pravilnik o parametrima kvalitete i kvalitativnim klasama pšenice u otkupu pšenice roda 2017. godine, u koji su unesene izmjene o kojima se raspravljalo na posljednjem sastanku savjeta i oko kojih se postigao određeni stupanj suglasnosti svih strana. Donošenjem pravilnika o parametrima kvalitete i kvalitativnim klasama pšenice u otkupu pšenice roda 2017. godine, kodeks otkupa žitarica i uljarica se može i dalje primjenjivati s obzirom na to da propisuje uvjete, način, prijem i otkup ostalih žitarica i uljarica, priopćeno je iz Ministarstva poljoprivrede. Očekujem da ćemo nakon novogodišnje žetve ponovno okupiti i proizvođače i otkupljivače pšenice i da ćemo zajedno raditi na izmjenama kodeksa. Insistiram na poštenim uvjetima i za jedne i za druge, ali prije svega podsjećam da je ukupna dobrobit i proizvođača i potrošača daleko veća ako ćemo našu najkvalitetniju pšenicu koristiti za proizvodnju domaćih finalnih proizvoda, izjavio je ministar Tomislav Tolušić po objavi pravilnika. Iz Memorijalnog centra Ovčara u Vukovaru danas je započeo 6. ultramaraton Vukovar-Srebrenica. Ove godine ultramaraton trči 5 maratonaca, među kojima je po prvi puta i jedan Slovenac. Ruta je duga 227 km, a trči se u 5 etapa. Maraton je organiziran povodom obilježavanja 22. godišnjice srebreničkog genocida, a organizator je Vijeće bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba. Maraton se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Danas je istrčana prva etapa duga 30 km od Vukovara do Vinkovaca, gdje im je upriličen doček. Ponosno noseći transparent, ultramaratonci su iz Vukovara, grada startne točke maratona, došli u Vinkovce. Prvog dana etape su po jakome suncu i visokoj temperaturi pretrčali maratonci 30 km. Nije im teško, kažu, jer trčati ovaj maraton im je više od časti. Mnogi o Srebrenici i Vukovaru pričaju slikama, riječima, ali jedna grupa entuzijasta je odlučila da o Srebrenici i Vukovaru priča koracima. Lagano u tišini, brojeći korake, prisjećajući se određenih imena, prisjećajući se svojih prijatelja koji stradili u ovom ratu. Mnoga imena su poginula u ratu, zato je cilj ovog ultramaratona skretanje pozornosti na zlo koje se dogodilo prije 25 godina, s tim da se više nikada nikome to ne dogodi. Inače, ovo je 6. ultramaraton u kojemu će od Vukovara do Srebrenice trčati 5 ultramaratonaca. Pa uz kolegu Duška Štrbca iz Zagreba, znači ja sam onaj koji je do sad istrčao svih 5 prethodnih ovih ultramaratona. I ovaj 6. nastup ove godine. 227 km po ovakvim vremenskim uvjetima, kako izdržavate? Pa nije lagan, ja sam inače kineziolog po struci koji je diplomirao baš na temu rekreativno trčanje u funkciji zdravlja, mada ovo nije rekreativno, ali pripremljeni smo fizički dobro, imamo dobru okrepu, vitaminizaciju, sve ide se laganim tempom, pravimo po potrebi okrepe možda svakih 5 km, tako da ne bi došlo do nekakvih zdravstvenih problema i kako bi sve na vrijeme prevenirali. U ovoj grupi po prvi puta ovu zahtjevnu utrku za sve nevino stradale duše Vukovara i Srebrenice po prvi puta trči i jedan Slovenac. Iz ljudskog stajališta ja imam stvarno veliku želju da se tamo poklonim tim žrtvama, jer ne znam da li iko kad iz Slovenije bio tamo zapalio neku sveću i meni je baš to, mi je baš motiv. Ultramaratonce je u Vinkovcima dočekala gradska vlast. Danas smo po 6. puta domaćini ultramaratoncima koji trče maraton od Ovčara do Srebrenice u znak sjećanja na sve žrtve
Srebrenice i Vukovara i Domovinskog rata. U pet etapa se trči, ovo nam je prva etapa, u prosjeku negdje oko 46 km. Sutra naveče smo u Brčku, onda ide Janja, Zvornik i zadnji dan u ponedjeljak, znači 10. bit će Zvornik, Potočari, Srebrenice. To očekujemo isto da nam se prijavi ekipa. U Srebrenicu bi, ukoliko sve bude u redu, ultramaratonci trebali stići u ponedjeljak 10. srpnja. Iako su klinički učinkovita i zaštitna cjepiva jedan od najvećih izuma suvremene medicine, unazad 6 godina uočava se pad cijepnih obuhvata za sva cijepljenja u dojenačkoj i predškolskoj dobi, što je zabrinjavajuće jer se povećava udio osjetljive djece i povećava rizik od izbijanja epidemija bolesti za koje se smatralo da pripadaju prošlosti. Istaknuto je to na okruglom stolu zašto cijepljenje nema alternative. Preuveličavaju se rizici od cijepljenja, pripisuju se cijepivima navodne posljedice za koje nema nikakva dokaza da su povezane s cijepljenjem i sustavno se javnost obasipa netočnim informacijama da su bolesti protiv kojih se cijepi posve bezazlene i da su cijepiva neučinkovita, napominju organizatori okruglog stola, HAZU i Medicinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Organizatori okruglog stola napomenuli su da obaveze cijepljenja djece nije represivna, već javnozdravstvena mjera s ciljem podizanja razine zdravlja stanovništva, a pogotovo zaštite djece od bolesti. Ovih dana osvježenje od ljetnih vrućina i sparina većina građana potražit će u kupanju na jezerima, rijekama, bazenima i moru, pa ipak moramo biti svjesni kako kupanje u moru, rijeci i jezeru skriva brojne opasnosti. Ponajprije riječ o utapanju, ali vrebaju i brojne druge nepredvidive i neželjene posljedice poput slomljene kralježnice, vrata ili noge. Iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske stoga skreću pozornost na takozvani kodeks ponašanja na vodi. Riječ je o nizu kratkih i jasnih pravila ponašanja kojih bi se trebali pridržavati kako ne bismo postali dio crne statistike. U 2015. godini na području Policijske uprave Vukovarsko-srijemske zabilježena su 4 utapanja, u 2016. jedan slučaj, kao i u ovoj kalendarskoj godini koji se dogodio čak i prije početka kupališne sezone sredinom svibnja. Mahom stradavaju osobe mlađe životne dobi koje se nakon dugog izlaganja na suncu ili čak nakon konzumacije alkohola odlučuju rasladiti skakanjem u vodu, i to najčešće na glavu. Inače, ovaj podatak možda niste znali. Statistika kaže da je nakon prometnih nesreća utapanje drugi po učestalosti uzrok smrti djece do 15 godina na svijetu. Također imamo zabilježene slučajeve kada se vrsni plivači utapljaju. Tada se radi o slučajevima kada osobe ili jednostavno precijene svoje vlastite plivačke sposobnosti ili preforsiraju svoje tijelo. Vrebaju uglavnom mnoge opasnosti. Primjerice, maloljetnik u Županji nedavno je zadobio teške tjelesne ozljede, opasne po život, uslijed skakanja na glavu u rijeku Savu. Da bi spriječili ovakve tragične događaje, valja se pridržavati određenih kratkih i jasnih pravila ponašanja, takozvanog kodeksa sigurnosti na vodi. Dakle, minimalno 1 sat nakon konzumiranja obroka ne treba odlaziti u vodu. Nakon konzumacije alkohola nikako ne ulaziti u vodu. Nikad nemojte plivati sami, uvijek plivajte u društvu. Koristite plivališta, odnosno bazene koji su uređeni, na kojima se nalaze stručne osposobljene osobe za pružanje prve pomoći. Ima još. Ukoliko niste dobar plivač, obavezno koristite rekvizite, odnosno pomagala za plivanje. Ni to nije sve. Ukoliko vam se dogodi da vas uhvati grč ili da vam se na bilo koji drugi način dogodi neka ozljeda u vodi, nikako nemojte paničariti, nego pokušajte skrenuti pozornost na sebe mahanjem, odnosno vikanjem, međutim nikako nemojte paničariti. A ne paničarite ni ukoliko u vodi primijetite nekoga u nevolji, odmah pružite ili potražite pomoć. Pozovite nadležne službe na broj 112. Vodstvo privatne gimnazije Gaudeamus predstavilo je danas u Osijeku projekt koji su proteklih godina osmislili zajedno s učenicima i profesorima ove gimnazije, nazvan Hrvatska s crkvenog tornja. Projekt je usmjeren na razvoj kontinentalnog turizma i produljenje turističke sezone na moru, a obuhvatio bi i postavljanje infoploča s bazom podataka pokraj crkvi diljem Hrvatske. Crkve su odabrali, ističu autori projekta, kao objekte koji su najdominantniji u svakom mjestu.
a uz to su i pravilno raspoređeni po cijeloj Hrvatskoj. Uz to, projektom bi se bazirali i na zdravstveni turizam. Konkretno, ciljena skupina obuhvatila bi roditelje djece s teškoćama u razvoju, proisteklim iz ovisnosti prema novim tehnologijama. Iz Osječke privatne gimnazije Gaudamus stiže novi projekt Hrvatska s crkvenog tornja, razvijen od strane učenika i profesora čak 15 godina, a usmjeren na turizam. Brendiranje hrvatskog turizma, znači nacionalno. Znači, cilj je učiniti turistima sve što se nalazi u Hrvatskoj lako dostupnim. A to bi omogućili postavljanjem infoploča pokraj lako vidljivih i dostupnih mjesta crkvi diljem Hrvatske. I mi smo odlučili jednostavno na mjestu kojih u Hrvatskoj ima lako vidljivih puno, u neposrednoj blizini svake crkve, nadam se da će to biti prihvaćeno, postaviti info točku na kojoj ćete sa lakoćom pristupiti, doćete mobitelom, imat će QR kod, QR kodom ćete ući u bazu podataka gdje će se nalaziti klasični podaci turistički, ali i ovi koji ćemo dodati kroz projekt. Projekt će se razvijati kroz nekoliko elemenata, pojašnjeno je. Snalaženje je vrlo jednostavno, odabir destinacija vrlo jednostavno, to je prvi korak, znači brendiranje. U drugom koraku će se raditi IT i distributivna infrastruktura, gdje bi se radila prodaja na daljinu i gdje bi se radili prijemno-distributivni centri, gdje bi ti proizvodi koji se budu distributori mogli ići prema Europi. Sljedeća razina projekta je usmjerena na zdravstveni turizam, konkretno na zdravstvene usluge za roditelje djece s teškoćama u razvoju proisteklih iz ovisnosti prema novim tehnologijama. Opet smo razvijali neke aplikacije gdje smo ustanovili da faktički 20 do 30% djece ima razvojnih problema zbog nepravilnih upotrebe tehnologije. Kroz ovu priču smo razvili jedan program gdje bi se radili dijagnostički centri u kojem bi se dijagnosticiralo točno šta se nalazi, koja je razina problema i nakon toga bi se na razini županije, odnosno Hrvatske, radili rehabilitacijski centri. Uz to sve povezali bi nutricionistiku, pojašnjava Šakić. Nositelji projekta mogu biti općine, gradovi, županije i ministarstva. Ono što je važno, ovdje je surađivalo puno dionika, uključujući i sveučilišta iz Hrvatske i Slovenije. I ovo je jedan jako dobar primjer povezivanja znanstvene zajednice čiji je rad doveo do toga da je došlo do gospodarske primjene i nadam se da će ovo postati jedan dobar primjer povezivanja znanstvene zajednice i gospodarstva u cilju povećanja brutoproizvoda Hrvatske. Na koncu planovi uključuju i podprojekt Hrvatski X. Cilj je da na temelju plinifikacije Hrvatske, znači na temelju strategije Plinakove, se u istom prohodu radi plinifikacija, sustavi na dodavanje optički kablovi i gore da ide biciklička staza. Znači krenula bi tamo Županje, vamo od Vukovara, kod Karlovca bi se spajala i onda Istra, Dubrovnik, zato X. Planovi su itekako veliki kao i sredstva koja će po procjeni biti potrebna za realizaciju ovakvog projekta. Riječ je o 7 do 8 milijardi eura kroz sljedećih 10 godina realiziranja, no već se krenulo s upitima prema ministarstvima jer 85 pa čak do 100% iznosa autori projekta planiraju povući iz europskih fondova. Čak 92% građana Francuske smatra kako su proizvodi koji kupuju programirani na kratak vijek trajanja, odnosno kvar uređaja uslijedi odmah nakon isteka jamstva. Ranija studija je napravljena u suradnji s Europskim potrošačkim centrima te se pokazalo kako su zaista perilice za rublje programirane na određeni broj okretaja, televizori pak na nekoliko tisuća radnih sati, a printeri na ispis određenog broja stranica. Europski parlament je usvojio izvješće o produljenju trajanja uređaja, a usvojeni su i svi prijedlozi hrvatske europarlamentarke Biljane Borzan, koja je tražila zabranu programiranog kvarenja, neodvojive ugradnje vitalnih dijelova, veću dostupnost rezervnih dijelova na tržištu te uvođenje oznake minimalnog trajanja uređaja, kako se više ne bi ponavljao kvar uređaja nakon primjerice 5 godina rada. A evo što o svemu misle građani. Televizor nekad i danas. Danas. Znači danas vam je bolji televizor, a njegov vijek trajanja? Lošije. Prije su ono bile televizije, više su bile kvaliteta bolja, sad to se imalo neke svoje radne sate i gotovo. Kupio sam perilicu prije 20 godina, još uvijek je u funkciji.
A sve što se od bijele tehnike danas proizvede, Europski potrošački centar kaže, u većini slučajeva pokvari se nakon isteka jamstva. Je li vam se to ikad dogodilo? Je. Kako ste reagirali? Pa ništa, šuti i čeka dok dođeš do šuške i onda kupuj drugo. Pa bilo je ti slučajeva, bilo. Kako ste odreagirali? Pa nikako, sad će reagirat, prošlo i gotovo. Ste kupili novi? Pa šta zameniš i gotovo. A niste sa nikom požalili što je radio jedno određeno vrijeme i sad morate kupiti drugi? Pa kako ću sad se požaliti kad je isteko jamstveni rok i više nema kome se žaliti. U tome je i ključ cijele priče. Jamstvo istekne, potrošač je primoran kupiti novi uređaj, jer primjerice danas na tržištu gotovo ne postoji mogućnost kupiti rezervni dio koji je uzrok kvara aparata. Kad istekne garancija, nakon mjesec dana sam pokvar. A što vi kažete na to? Pa kažem da nije u redu, da proizvođači to tako programiraju. Zanimljiv je podatak iz provedene studije Europskog potrošačkog centra koji kaže kako su perilice za rublje programirane na određeni broj okretaja, televizori na nekoliko tisuća radnih sati, a printeri na ispis određenog broja stranica. Mi smo iz Njemačke. I kako to u Njemačkoj funkcionira? Može se sve vratiti. Znači kad istekne, odnosno kad se pokvari, uređaj možete vratiti u trgovinu iako je jamstvo završilo? Ovisi kakav je kvar i šta je. Potrošači ni ne mogu funkcionirati drugačije u kapitalističkom svijetu, nego nakon što se dogodi kvar, otrčati do prve prodavaonice bijele tehnike i kupiti novi proizvod. Spremni su, oni tvrdi, europarlamentarka Biljana Borzan, koja se zalaže za drastične promjene, izdvojiti i više financijskih sredstava za dulju trajnost proizvoda. Sve u svemu, potrošači ipak moraju i trebaju biti zaštićeni. Treba to mnogo čega promijeniti u ovoj državi, ali mi nismo meradovni za to da menjamo. Oni koji bi to trebali da raditi, ne rade svoj posao. Država ili ko da donese neki zakon da se to zabrani. Europski parlament je usvojio izvješće o produljenju trajanja uređaja. Usvojeni su i svi prijedlozi europarlamentarke Biljane Borzan, koja je tražila zabranu programiranog kvarenja, neodvojive ugradnje vitalnih dijelova, veću dostupnost rezervnih dijelova na tržištu, te uvođenje oznake minimalnog trajanja uređaja, što se u uputstvima nikada nije moglo pročitati. Miroslav Gagro više nije predsjednik uprave HNK Cibalije, no više o tome donosimo u sportu odmah nakon Dnevnika. Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.